Redovno praćenje zdravstvene ispravnosti vode rijeke Sane jedna je od obaveza higijensko-epidemiološke službe Doma zdravlja u ljetnom periodu, rekla je doktorica Milica Otković, epidemiolog, i naglasila. Prema posljednjim rezultatima analize rijeke Sane koje smo radili 10.7. došlo je do blagog povećanja vrijednosti fekalnih koliformnih bakterija. Uzorkovali smo na dva mjesta, to je trenutno znači Kićin Brod, desna plaža, desna obala se radi, i kod Trafoa, znači gradska plaža Kićin Brod, desna obala, i kod Trafoa također desna obala. Stoga naše građane, evo, sa epidemiološke strane obavještavamo da sa epidemiološke strane kupanje u rijeci Sani ide na vlastitu odgovornost. Uzorci vode za analizu uzimaju se na dvije lokacije na kojima je i najveća koncentracija kupača, rekla je doktorica Otković i dodala. S obzirom da se radi o blagome povećanju, nema mjesta panici i nekoj velikoj brizi, ali u svakome slučaju građane moramo upozoriti i obavijesti o vrijednostima analize. Novi analizu smo uradili, u stvari nove uzorke smo uzeli u ponedjeljak 17.7. i očekujemo rezultate. Također građane ćemo obavijesti o novim rezultatima. Budući da se produžava period s visokim temperaturama koje pogoduju razvoju bakterija, doktorica Otković je upozorila da u Sani ne bi trebalo da se kupaju ljudi koji imaju otvorene rane, da ne piju riječnu vodu i da se po dolasku sa plaže istuširaju.